Moje ime je Dragan Radić, ja sam direktor obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Radić u kojemu znači imamo proizvodnju, uzgoj i preradu voćnih vina od kupine. Ovo je znači prezentacija novog proizvoda vina od Aronije i u sklopu projekta Stronger u kojem sudjelujemo, znači ostvarili smo mentorstvo u vidu zaštite loga Beri, našeg loga i znači zaštitu na EU razini i plus znači izradu novog web dizajna.